Split iz godine u godinu postaje sve poznatija destinacija za različite vrste odmora. Istraživanje Dioklecijanove palače, kupanje na plažama ili posjet nekim od brojnih događanja, u Splitu ima za svakog po nešto. Uz mnoge kulturne i glazbene događaje koji se ovdje odvijaju, Split je već 10 godina dom Ultra Music Festivalu, koji svake godine privuče otprilike 150.000 zaljubljenika u elektroničku glazbu. Dom jednog i jedinog hajduka, Poljud, također je bio dom i prvih 5 izdanja Ultra u Splitu. Kasnije, festival se prebacio na drugi najveći stadion u Splitu, Park mladeži. Iz razloga što smo ovdje domaći, bilo je jako jednostavno doći do Parka mladeži, a pritom i izbjeći gužvu. Kako pada noć, s njom rastu i gužve, tako da u slučaju da pokušavate doći do festivala nakon 9 navečer, naoružajte se strpljenjem jer je čekanje u kolonama nezaobilazno. Ali ako vi niste sigurni kako doći do Parka mladeži, zaustavimo se kratko na tome. Ako posjećujete Ultru iz regije, pretpostavljamo da dolazite vlastitim autom ili autobusom. Autobusni kolodvor u Splitu nalazi se 5 minuta od rive i centra grada. Zgodno je znati da se odmah pored nalaze i trajektna luka i željeznički kolodvor. Tako da ako ste na Knap i idete direktno na festival, samo 5 minuta hoda dijeli vas od centra u kojem se nalaze sve najveće gradske znamenitosti. Odmah do kolodvora nalazi se autobusna stanica gradskih autobusa na kojoj staje gotovo svaka autobusna linija. No, ona uglavnom vodi u suprotnom smjeru od Parka mladeži. Zato je najbolje da se u tom slučaju popnete 2 minute hoda do Pazara. Pazar je glavno sjecište gotovo svih gradskih linija. Park mladeži nalazi se na zgodnom mjestu kada je riječ o gradskim autobusima. Odmah ispred staje autobus broj 17, a minutu do 5 u blizini su stanice i kolodvor gradskih autobusa na kojima staju gotovo sve linije koje prometuju gradom. Tako da zaista možete birati jer oko Parka mladeži se zaustavlja većina linija. Naravno, sve skupa si možete dodatno olakšati ako jednostavno idete taksijem. A sad kad ste upućeni kako doći do lokacije, idemo na festival. Pri ulazu na festival potrebno je proći 3 provjere. Prvo je provjera narukvice, zatim skeniranje narukvice i treće kontrola sigurnosti. Važno je znati da jednom kada se izađe sa festivala nije moguć ponovni ulaz. Stoga imajte to na umu i provjerite imate li sve spakirano sa sobom. Kada prođete sve provjere, službeno ste na Ultra Music Festivalu. Na prvu bi vam se moglo činiti da je sve jedan veliki labirint. Međutim, navigiranje festivalom je jako jednostavno. Ovo je mapa. Na samom ulazu se nalaze WC-i, kućica za izgubljeno nađeno i stanica za vodu. Ovo je UMF radio sektor, kroz cijelu večer je odličan program, pa kad god osjetite da možda želite pobjeći od gužve, ali se i dalje zabavljati, ovo je idealno mjesto za vas. Ovdje se također nalaze kiosk i merchandise prodavaonica. Na putu do glavne pozornice naići ćete i na kola hitne pomoći. Ovo je glavna pozornica i kao što se može vidjeti poprilično je golema i puna. Mi smo bili na festivalu sva 3 dana i proveli najviše vremena na glavnoj pozornici, ali Resistance pozornica imala odlične setove pa smo morali i taj dio istražiti. Što se tiče hrane i pića, možete pronaći nekoliko sektora sa svime što vam može zatrebati. Cijene jesu visoke, međutim ništa toliko neočekivano za festival. Vodu smo platili 5,5 eura, a pivo je bilo 7,5 eura. Također obavezno držite na umu da se sve plaća isključivo karticom. I za kraj bitni savjeti. Obuzite nešto udobno, ne nosite nikakve bitne dokumente sa sobom, jedinu osobnu iskaznicu i zabavite se, jer mi jesmo. Slobodno nam pišite u komentarima idete li sljedeće godine.